Nema. Novi obilan snijeg i na višim nadmorskim visinama u Dalmaciji. Naša ekipa probila se do mještana u zaleđu Split, do kojih, iako je to obveza lokalnih zajednica, danas ralice nisu stigle. Nespani prizori u zaleđu Splita. Do kuća u zaseoku Beare trebalo se probiti pješke, jer umjesto soli cesta je prekrio novi sloj snijega. Kažu da je bila ima dva dana, jer jutro žive, ja ne znam. I niste po svemu sudeći da nije koliko je snijega na cesti. A inače ja se držim šta mi je sin rekao, ne izlazi iz kuće da ne bi nogu slomio. Za mahom starije stanovništvo iz okolice Muča, to znači da nema napuštanja domova. Mi smo ovdje osjećeni i nema ni dućana, nema ni ljekara. Ako koga trebaš, moraš ga čekati, zvat. Evo, ona stiga kruh. Mjesim sama, kupim jedno 20 kila, pa onda mi to bude nekoliko i tako. Ostale potrepštine kupuju u pokretnoj trgovini. Pa dođem. Sedmično bit će boto dva puta, ne znam ja kako idu. Pa će snijeg još i manje. E, a nikako. Plin dostavlja. Baš je mene žena uzela jednu bocu, ali ne smije uvić tamo pri kuću, onda nosio na sebi odavde. Djeca mi da ona slonje svoju, spleće to vidi da ona slonje tako. Evo ja sam provao za Sinj tu gore, ali ne mogu izaći. Čišćenje lokalnih puteva obveza je općina i gradova. Jer zimske službe fokusirane su na državne i županijske ceste. Što možemo prođemo ove općinske ceste, to će se valjda i to riješiti, ali... U Zelovu, druge strane Kamešnice, kao u Alpama. Zakrčeno je dosta, koliko ima, ne mora čovjek do kuće, malo prosvjedi, ali dobro. U proračunu Sinja pronaći će se dodatna sredstva. Po potrebi možemo uključiti i privatne bagere, ako bude jači snijeg. Sol ima dovoljno. Pa ima sol, za sada ima sipe, ima svega, tako da neće biti nikakvih problema. A iznosi su znatni. Malim općinama u Gorskom Kotaru trošak su financira država. Vlaga zima je nešto više iznad 600.000 kuna. A ako će biti ovako zima kako je ove godine pokazala zube, to će sigurno se cifre penjati do 800.000 kuna. Vas ćemo spasiti, ali vaši limeni ljubimci će pričekati proljeće, poručili su jučer GSS-ovci. Izgleda da su apel ipak urodili nekakvim plodom, danas nije bilo ništa potrebno, nekoliko sitnih intervencija. Jer u snijegu treba uživati, ali uz dozu opreza.